Poštovani predsjedniče Vlade, poštovani gradonačelniče, zamjeniče župana, dragi sportašice i sportaši, dragi rekreativci, veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti vas na 9. po redu zatvaranju Europskog tjedna sporta. Zatvaramo ovaj tjedan sporta s nizom aktivnosti diljem Hrvatske. Započeli su na otvorenju, dakle na Europskom trgu, sa velikim brojem dionika. Evo danas izuzetno velik broj vas koji će se ovdje priključiti. Europska komisija je započela upravo ovakve aktivnosti da bi vas potaknula na sve, da se što više bavimo sportom, da budemo aktivni. I ono što mi je izuzetno drago da smo kroz ovih 9 godina 250.000 građana uključili u Europski tjedan sporta. Poštovani gradonačelniče Ačkar, poštovani zamjeniče župana, gospodine Kolarec, poštovana ministrice Brnjac, draga djeco, dragi sportaši, dragi rekreativci i svi nazočni ovdje u Velikoj Gorici, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas danas na ovoj prekrasnoj manifestaciji sportskog kampa sela, kako ga je nazvao gradonačelnik Ačkar, i sjajnoj prigodi da pokažete ono što je u biti vaša svakodnevnica. Zamjenik župana mi kaže da u Zagrebačkoj županiji ima više od 20.000 registriranih sportaša u brojnim sportovima. To govori da je i ovaj grad, jedan od najvećih hrvatskih gradova, ali ova županija izrazito aktivna, da vodi računa o tjelesnoj kulturi, da vodi računa onome što sport daje vrijednostima u životu i kvaliteti življenja, i zato je veliko zadovoljstvo vidjeti toliki broj klubova koji će danas sa svojim članovima demonstrirati ono što oni rade, na taj se način priključiti Europskom tjednu sporta, a staviti se i u širi kontekst i politike Ministarstva turizma i sporta i Vlade, a to je da povećavamo ulaganja u hrvatski sport, da želimo da su u njega uključeni i ovi vrhunski naši sportaši.